Dakle, za početak, meni bi bilo potpuno strano da predsjednik Sabora ne uvrsti prijedlog koji je predsjednik Republike Hrvatske uputio sukladno Ustavu Republike Hrvatske. Dakle, predsjednik Sabora ima određene obveze. A jedna od tih je, ako dođe prijedlog koji je u skladu sa Ustavom, da se taj prijedlog uvrsti u proceduru, pa onda, ako saborski zastupnici većine imaju nekakav problem sa onime što je predsjednik Republike predložio, neka to argumentiraju u raspravi i neka to odbiju. Međutim, ako predsjednik Sabora bude odlučio kršiti Ustav Republike Hrvatske, tada zastupnici imaju više mogućnosti. Jedna od njih je predviđena poslovnikom o radu Hrvatskog sabora, koji predviđa da 1/3 zastupnika može zatražiti i onda se mora uvrstiti točka u dnevni red. Ako predsjednik Sabora bude opstruirao, kontaktirat ćemo sa kolegama iz opozicije i predložit ćemo da ta točka bude uvrštena u dnevni red. To je naprosto naša obveza. A kako da to komentirate onda sada predsjednika vlade i predsjednika Sabora, zapravo da se ne može direktno primjenjavati? To je zanimljivo, zato što jedno primjenjuju i tvrde kada njima odgovara, a drugo kada njima ne odgovara. Sjetit ćete se sigurno 2017. kada je predsjednik vlade Republike Hrvatske tražio od tajnice da napiše one famozne ostavke. S obzirom da u zakonu o vladi nije predviđeno kako će se razriješiti pojedini ministar, predsjednik vlade Republike Hrvatske tada je direktno primijenio Ustav. Dakle, na nešto što zakonom nije uređeno, predsjednik vlade Republike Hrvatske nije imao problema direktno primijeniti Ustav. E, kad se u njemu radi, onda to može, a kada se o direktnoj primjeni Ustava radi u slučaju nekih drugih, onda to odjednom ne može. Onda to postaje neprihvatljivo. To samo još jednom pokazuje kolika je dvoličnost i kod Plenkovića i kod Jandrokovića. Oni mogu, a nitko drugi ne smije. Potpuno neprihvatljivo i zato u stvari Hrvatsku svode na razinu banana republike. A Hrvatska to nikad nije bila i nikada neće biti. Nećemo im dopustiti. Hvala.